Evo, dame i gospodo, poštovane kolegice i kolege, dobar dan svima i otvaram ovu današnju izvanrednu konferenciju za novinare. Naravno, hvala što ste se odazvali, hvala što ste došli. Mnogi od vas već su čuli, a ako nisu, evo da ćemo sad informaciju. Naime, razlog sazivanja današnje izvanredne preskonferencije je, kako reći, nažalost, odlazak našeg dosadašnjeg trenera, gospodina Gorana Tomića. Dobro večer svima. Sve se dogodilo iznenadno, jako brzo se desila situacija. Prošli tjedan sam dobio jedan poziv koji je za mene stvarno bio nevjerovatan poziv. Dakle, iskreno još ni sam ne vjerujem koji sam poziv dobio. U prijašnjim razdobljima, od prije možda mjesec dana, bilo je više upita da preuzmem neke kineske klubove, međutim, to sam sve redovno odbijao. Međutim, ovaj poziv jednostavno bio za neodbit. Dakle, radi se o jednoj situaciji koja se sigurno pruža jednom u životu, tako da jednostavno nisam mogao reći ne. I zato mi je sigurno i žao sa druge strane što napuštam Istru, jer sam ova 4 mjeseca stvarno proživio izuzetno lijepe trenutke u klubu u kojem sam se jako godno osjećao. Koliko u postocima gledana ostavljaš NK Istru koja je tvoj pečat? Pa dobro, mislim da smo ova 4 mjeseca puno toga napravili i da sam bio trener u jednom izuzetno turbulentnom razdoblju. Mislim da smo u ovoj 4 mjeseca stabilizirali klub i sigurno ćemo nasljedniku biti dosta lakše s ove priče. Novi trener, kada, odakle? Well, for now, it's Darko Rajtsura will be the interim coach. Darko Rajtsura će biti privremeni trener. And he will lead the team through the remainder of the first half of the season till the winter break. I do zimske stanke će voditi And in the meantime, we'll begin our due diligence to find the replacement for Goran. I mi ćemo među vremenu krenuti postupak traženja zamjene za Gorana. And we do keep a sort of a short list of prospects on an ongoing basis because things like this can happen in professional sport. I vjerojatno ćemo davati nekakva se skraćena liste koje cijelo vrijeme u klubu postoji, budući da se ovakve stvari ne mogu dogoditi. We expect to have a new person in place by January 1st. I do 1. siječnja će vjerojatno biti donesen odluka početi.